Ne trebaš ti, Vučiću, nama da daješ ništa. Ostavi ti naše pare i naše poreze, mi ćemo sami da pravimo puteve, bolnice, škole. Sami ćemo da pravimo prugu i obdaništa. Ne trebaš nam ti ovdje da se šepuriš sa našim parama. SDA Sandžaka je spremna. Sandžak je spreman. U Ustavu u članu 182 piše da se mogu osnivati nove autonomne pokrajine. Mi hoćemo pokrajinu Sandžak. Sve što je na našoj zemlji pripada nama. Sve što je iznad nje i ispod nje pripada nama. Ova lijepa zemlja pripada nama. I završit ću sa riječima Rahmetli Alije Izetbegovića. Stoga podignimo visoko naše zastave, odbacimo strah i sumnje, umjesto toga radimo vrijedno i kako najbolje znamo, svjesni da naš život i naša smrt, pa i naša sudbina nisu u njihovim nego u Božjim rukama. U toj vjeri je naša sloboda, u toj vjeri je naša snaga i ako Bog da, naša pobjeda. Esselamu alaikum.